Još su 94 dana do predsjedničkih izbora. Kandidati niču kao gljive poslije kiše, a mi smo ih pitali što su radili prije točno 18 godina. Provjerili smo i znaju li važnije povijesne događaje, datume i osobe. Bio sam u Zagrebu taj dan, onda sam razgovarao s ocem jer je po Zagrebu počela kruži priča da nismo imali kvorum kod izglasavanja u Naftaplinu. To je bilo podrumu Naftaplina, izglasavanje neovisnosti. Ja ovaj noć čuju priče po Zagrebu, nismo imali kvorum. A ovo je sinko, nije se svaka udala ni umivena ni počešljena, pa ne mora ni ova. I tako je bilo, jer Hrvatska je, usprko svim pričama i problemima, evo danas slavi 18 godina, punoljetna je. Tako je posljednji put prije operacije Glasnica govorio predsjednički kandidat Nadan Vidošević. No i ostali kandidati dan proglašenja neovisnosti dobro pamte. Toga dana bio sam u Hrvatskom saboru, sudjelovao u njegovom radu. I taj dan je zapravo bio vrhunac svih ideja zbog kojih sam ja 90. ušao u politiku. Tog dana je stvorena Hrvatska država u pravnom smislu i ono čega se sjećam to je silna uzbuđenost, silno zadovoljstvo, silno domoljublje, ali iznad svega velika, velika briga i strah što će se dogoditi nakon te naše odluke. U stvari bio je to dan kada su tri Hrvata, igrom slučaja, vodila konce u bivšoj Jugoslaviji i njih je trebalo ubiti. Njih je trebalo ubiti, dakle, Tuđmana, Mesića i Markovića. I evo, čudo se dogodilo da nitko u tom trenutku nije bio na svom mjestu na kojem je inače svaki dan uredno bio. Dakle, to je bio jedan protokol. To je bio vrijeme kad smo imali jedan dodatni ispitni rok. Bio sam zapravo sa svojim studentima, pričali smo o tome što se događa i zapravo se naslučivalo da Hrvatska ide jednim teškim putem, ali jednim časnim putem neovisnosti i to sam vidio i na licima svojih studenata. Oni su znali da dolaze teški trenuci, ali su i oni bili spremni. Sjećam se zapravo zato što je moj brat bio tada po nekom svom poslu u Banskim dvorima, upravo kad su raketirani. Tako da se sjećam da bila sam kod kuće i mi smo se svi čuli telefonom, nismo znali gdje je Zoran, dok se on nije uspio javiti i dok nismo onda ustanovili šta je s njim, tako da se dosta dobro toga sjećam. Sjećanje na događaje od prije 18 godina kod svih su kandidata živa, no učestale promjene važnijih datuma u novijoj hrvatskoj povijesti ni kod njih nisu dočekane s odobravanjem, toliko da neki ni sami više ne znaju kada što obilježavamo. Dan pobjede se obilježava u kolovozu na dan završetka Oluje 8. kolovoza. Petog kolovoza. Kad je dan domovinske zahvalnosti? Dan domovinske zahvalnosti je istog datuma. Što još spada na taj dan? Na taj dan još spada i dan hrvatskih branitelja. Da je to petog kolovoza. Dan pobjede i domovinske zahvalnosti je 5. i 8. Što još pada na taj dan? Pa to je dan domovinske zahvalnosti. I dan pobjede? I dan, to je i dan svih branitelja. 5. kolovoza su tri datuma. Dan pobjede, dan domovinske zahvalnosti, što je najvažniji dan branitelja. Kada spada dan državnosti? Dan državnosti je 25. lipnja. Najgora stvar je mijenjati datume sa svakom vlašću koja dođe. Mislim, to samo pokazuje jednu nesigurnost države u one poteze koje je vukla. Dakle, ako smo rekli da je to 25. lipnja, neka bude 25. lipnja i gotovo. Dan Hrvatskog sabora je 30. svibnja. 30. svibnja. Bivši dan državnosti, ja. 30. svibanj. Dan Hrvatskog sabora je dan kada je konstituiran u stvari višestranački sabor, a to je 35. sada to je umjesto ovog dana državnosti. Kad je dan međunarodnog priznanja Hrvatske? Hrvatska je priznata 15. siječnja 1991. To je 15. siječnja 1992. godine, to znam i u snu. Tog se dana dobro sjećam, bili smo na velikoj fešti, to je bila sjajna večera 15. siječnja. Svi smo već slutili da će se to dogoditi, vi znate inicijativa i Vatikana i
i Njemačke, a onda se Island kao prvi nas je naravno priznao i to je bila jedna luda, ali neponovljiva noć. Bio sam tada u društvu zagrebačkog gradonačelnika Borisa Buzančića. Bilo jedno krasno društvo i do sitnice, zapravo do zore smo slavili po zagrebačkim ulicama. Otišli smo i dublje u povijest. Doduše, provjeriti tek neka pitanja za koja smo bili uvjereni da će naši kandidati na njih s lakoćom odgovoriti. Datum početka Prvog svjetskog rata. Točan datum ne znam, a godina je 1918. Početak? 1911. 14. 14, a završetak 18. 18. Ne znam točan datum, bilo je u srpnju 1914. ali točan datum ne. Završio je? 1918. krajem godine. Točan datum, mislite sa danom, 1914. A datum, to je bio atentat na austrijskog cara Ferdinanda u Sarajevu. Znam samo godine, dakle 1914. i 1918. A drugi svjetski rat? 1941. a završetak 1945. Zapravo početak drugog svjetskog rata se vodi kao napad Hitlera i Staljina na Poljsku. 1939. Drugi svjetski rat počeo 1941. za Hrvatsku, mislim za Jugoslaviju tadašnju 1941. a 1945. je završio, a svjetski gledano je počeo 1939. zapravo. Počeo 39. napadom Hitlera na Poljsku, a završio 45. Počeo je u rujnu, 1. rujna mislim da je počeo 39. a završio je negdje, ako atomske bombe su pale, mislim u kolovozu, dakle to je bilo par mjeseci nakon toga 45. Kako je jedna od glavnih ustavnih zadaća predsjednika države kreiranje vanjske politike, provjerili smo znaju li naši kandidati s kim bi u skoroj budućnosti mogli surađivati. Kako se zove njemački ministar vanjskih poslova? Današnji ministar vanjskih poslova se zove... Ne mogu se sjetiti. To ne znam. To je Njemac talijanskog imena, Guido Westerwelle, šef njemačkih liberala. Guido Westerwelle, mislim, Guido Westerwelle, moj kolega i vođa njemačkih liberala. Kako se zove mađarski premijer? Ovo što se sad susreo sa našim Jadrankom, on je isto sad novi premijer. Tako nekako, Bajrati ili tako nekako. Kako se zove mađarski premijer? Malo komplicirano ime. Ne mogu se sad sjetiti. Mađarski premijer je Bajnai. Bajnai, Gordon Bajnai. To je opet mađar britanskog imena. Ko je premijer Srbije? Premijer Srbije je... vidite, sad ste me zbunili. Premijer Srbije je Cetković. A u predsjedništvu BiH, koji zastupa Srbe, u biti koji je član predsjedništva iz Republike Srpske, koji je iz hrvatskog naroda, koji je iz Bošnjaka? Dakle, iz hrvatskog naroda Željko Komšić, iz Bošnjaka Haris Ilajđić, i srpskog naroda Radivojević. Sada u ovom mandatu Srbe zastupa neki dan sam razgovarao s njim telefonom. Radmanović. Bošnjake Haris Ilajđić, Srbe Nebojša Radmanović, a Hrvate Željko Komšić. A tko sad predsjeda predsjedništvom? Haris Ilajđić. Da li Željko Komšić? Hrvatski predstavnik Komšić. Koja je stranka Boruta Pahora? Stranka Boruta Pahora je... to su ovi socijalisti. No, on je socijaldemokrat. On je Milanovićev kolega. A iako im znanje o nogometu nije ustavna obveza, dio birača možda privuku i navijačkim sklonostima. Znate kada je osnovan Hajduk?
Nogometni klub? Tako je. Dobro, ja sad nisam sportaš. Prije Prvog svjetskog rata. Čekaj, to znam iz one serije, Relo Misto, samo malo, sad ću ja to. Definitivno prije Prvog svjetskog rata. Pa negdje, dakle negdje na početku, 905. 910. tu negdje. Hajduk je osnovan 1911. godine. Dinamo? Dinamo 1946. Dinamo je osnovan poslije Drugog svjetskog rata, jer je to bio, prije toga su bili onaj Hašin građanski i oni, ali isto ne znam datum. Koje godine? 45. Na naša pitanja jedini nije želio odgovarati kandidat SDP-a Ivo Josipović.